Lijep pozdrav svima. Rješavamo 10. zadatak zbirka Dakića-Lezović, lekcija obodni središnji kut. Zadana je kružnica sa središtem S i 3 točke na kružnici A, B i C. Ono što je poznato da je kut ACB, dakle kod vrha C, kod točke C, iznosi 131 stupanj 44 minute. Uvijek je zgodno imati skicu. Dakle, ACB, ovaj ovdje kut mi iznosi 131 stupanj 44 minute. Pitanje je, koliki je kut ABS? Dakle, kad spojim točke A, B i S, kut kod točke B. ABS, dakle, ovaj kut je upitnik. Nazvat ću ga gamma. Ovako, kad god imamo obodnik, prebacujemo na središnji. Kakav obodnik? Gdje je ovdje obodnik? Tetiva AB ili luk AB, njegov obodni kut je, znači, kut kod vrha C, znači na bilo koji, ako imamo bilo koju točku na kružnici, on iznosi 131 stupanj 44 minute. Ajmo mi izračunati koliki je središnji kut ove tetive. Dakle, ovaj ovdje kut, tu, vidite, to će biti kut beta. Dakle, ovo je alfa, nas za početak zanima beta. Središnji uvijek dvostruko veći od alfa. 2 puta ovo. Množimo posebno. Gledajte, vi imate kalkulatore, vjerojatno možete na kalkulatorima uvrstiti stupnjeve, minute i sekunde, ali bilo bi lijepo da naučite i to postupno računati. 2 puta 131 stupanj je 262 stupanj. 2 puta 44 minute, 88 minuta. Kako stupanj ima 60 minuta, ovih 88 minuta ja mogu raditi na 60 minuta i još 28 minuta. A 60 minuta je 1 stupanj. Dakle, odgovori 262 i 1, to je 263 stupnja i 28 minuta. Dakle, kut beta, to bi trebao biti ovaj kut. Jer se vama to čini da je malo premalo, ovo nije niti ispruženi, znači nije niti 180, a trebao bi mi biti 263. Dakle, vi uvijek skicirate skicu na početku, ali kako budete rješavali vidjet ćete, pa skica možda nije baš zgodna. Kako smo odmah mogli znati da nije baš? Gledajte, Tales Okoličar, da je tetiva tu, znači na promjeru, obodni kut bi bio 90 stupnjeva. Ako je tetiva s ove strane, obodni kutovi su sve manji. Ako je gore, obodni kutovi su sve veći, veći od 90 stupnjeva. Nama je ovaj kut ACB veći od 90, znači naša tetiva AB se nalazi iznad, s iste strane od središta gdje je točka C. Skica ide zato ponovno. Evo ovako to nekako izgleda. Pazite, ono što ste napravili prvu skicu, ono nije krivo. Dakle, ono je prvi pokušaj, vidite, ne ide, brišemo ili sa strane radimo novu skicu. Dakle, to tako izgleda. Sad, ovaj beta koji smo dobili, dakle, ovo je ta tetiva. Znači, ovo je taj odgovarajući luk, jer točka C ne smije biti na luku. Ovo je obodni kut alfa, a kad ja tu tetivu spojim sa S, ja sam dobio kut od 263 stupnja i 28 minuta. Pazite, to nije ovaj kut, to je ovaj ovdje kut beta. Pazite, sam tu piše i S i beta, dakle, to je kut beta. Mene je pitanje koliki je kut ABS, dakle, ABS, ovaj ovdje kut. Nazvao sam ga sa gamma. Gledajte, ako znam da je ovo kut beta, ja nekako moram doći do ovog trokuta, znajući da ovo beta, sve zajedno puni kut je 360, dakle, ajde ovoga ću nazvati, recimo sam beta 1. Dakle, beta 1 je 360 stupnjeva minus beta. Kako oduzimati stupnjeve minus stupnjeve i minute? Gledajte, vrlo jednostavno. 360 stupnjeva, oduzit ću onaj 1 stupanj i prikazati ga kao 60 minuta. Dakle, 360 stupnjeva isto kao 359 stupnjeva i 60 minuta. Minus 263 stupnja i 28 minuta. I sad lijepo oduzmem. Stupnjevi minus stupnjevi. 359 minus 263 je 96 stupnjeva. Pazite, ja vam napamet, moguće da mi se potkrade koja greška. Ispričavam se. 60 minuta minus 28 minuta je 32 minuta. Evo ga, imamo kut beta 1. Trokut ABS je jednako kraćan, zato što krakovi SA i SB su zapravo duljina polumjera ove kružnice, što znači da su onda i ovi kutovi jednaki. To znači da
ako su u trokutu zbroj kuteva 180, na ova dva zajedno, znači na 2 gama, evo ovdje ću nastaviti, otpada 180 minus ovaj beta 1, minus 96 stupnjeva i 32 minuta. Opet isto, 180 stupnjeva raspisujem kao 189 stupnjeva i 60 minuta, minus 96, 32, dakle ovdje 28, a ovo ovdje je, ako dobro vidim, 83 stupnja i 28 minuta je kut 2 gama. Koliki je onda gama? Dvostruko manje od ovoga. Znači gama je 83, 28 dijeljeno 2. Pazite, 83 ne mogu podijeliti sa 2 da mi ostane cijeli broj. Što činim? 83 stupnja ću pokazati kao 82 stupnja i još 1 stupanj, koji ima 60 minuta i pribrojiti na ovih 28, pa je to 88. Vidite, to je isto kao 82 stupnja, 88 minuta. Zašto ovo činim? Zato što sad kad ovo dijelim s 2, 82 dijeljeno 2 je točno 41 stupanj. Evo ovdje ću napisati. 41 stupanj. 88 minuta podijeljeno s 2 je 44 minuta. I ovo je kut gama, odnosno kut ABS, dakle kut kod vrha B. Evo, hvala što ste gledali ovaj video, u sljedećem rješavamo 12. zadatak u kojem će biti onako prikazani najzanimljiviji pravokutni trokut ili općenito trokuti koje ćete vi obrađivati.